Matija iz Osijeka radi u marketingu, a u svojim 30. godinama se odlučio za promjenu karijere te se prijavio na radionice programiranja. Daje konkretna znanja koje su potrebna na tržištu rada, nešto što je jako teško doći putem interneta jer neke stvari. Mislim, ima jako puno opcija i mnogi su stvari zapravo opinion pisovi koji vuku na krivi smjer, a zapravo nisu potrebne u našim okolnostima uopće. Tako da smatramo ovo jednim vrlo lijepim projektom koji treba imati kontinuitet. Osim Matiji i ostalim polaznicima radionice podijeljena su uvjerenja o uspješno završenom programu. Matos Web Development Bootcampu, naime radi se o jednom programu prekvalifikacije koji podržava naša županija, a izvodi ga Fakultet primijenjene matematike i informatike. Želi se ovim radionicama omogućiti prekvalifikaciju ljudima te ih uvesti u svijet programiranja. Morate znati da bude dosta zainteresiranih u startu, onda prvo provodimo razgovore sa pristupnicima, ti razgovori budu dosta isto stručni, tako da neki način dobar dio pristupnika otpadne. Ove godine je 17 ljudi prošlo kvalifikacije, od njih 17, 16 je uspjelo završiti cijeli bootcamp, što zapravo neki način govori da smo na dobar način probrali kandidate. Koji su kroz više od mjesec dana učenja naučili mnogo toga. Kompletnu tehnologiju na strani backenda, na strani frontenda, na strani baza podataka i radi se o jako velikom skupu informacija i relativno kratkom vremenskom periodu gdje ti mladi ljudi nekako moraju usvojiti sva ta znanja. Znanje koje je i dalje prilično traženo na tržištu rada. Do sad je IT bio dosta gladan za mladim ljudima i za takvim znanjima. Meni je osobno teško predviđati kud će trendovi dalje ići. Trendovi mislim, danas živimo u vrlo dinamičnim vremenima. U ovom trenutku mi se čini da IT još uvijek ima veliku potrebu i da zapošljava. Isto tako znamo da u ovom trenutku, mislim, imali smo nedavno razgovore sa predstavnicom ove tvrtke Jabil, koja je jasno rekla zapravo koje kompetencije treba i odmah ću vam reći da dobar dio tih kompetencija koje je spominjala zapravo su kompetencije koje također mi ovdje pokrivamo sa ovom prekvalifikacijom. Imaju sve reference da brzo i kvalitetno nađu posao. Taj trend pozitivan vidimo i na Zavodu za zapošljavanje, s obzirom da su brojke nikad bolje, najveća zaposlenost ikada, nezaposlenost izuzetno niska, trendovi su pozitivni, ali isto tako mi kao Osječko-baranjska županija želimo raditi ovakve dodatne edukacije za sve one koje se žele dodatno educirati u cjeloživotnom učenju kako bi brže i jednostavnije našli posao onaj koji ih zanima. Vrijednost ovog programa inače je oko 13.000 eura. Uvjeren sam evo da će vrlo brzo, kao i prethodne dvije godine, oni koji ove programe završe i pronaći posao, a moram evo isto tako spomenuti i dobru suradnju i sa ostalim sastavnicama Osječkog sveučilišta i sa Ekonomskim fakultetom, Poljoprivrednim fakultetom i ostalima koji rade ovakve edukacije u zajedništvu sa županijom.